Ekologija i zaštita životne sredine i proizvodnja zelene energije sigurno u budućnosti je jedna od tema koja će biti u fokusu naše države i društva. Moramo spremni ući u tranziciju i u put ka proizvodnji zelene energije. Zato nam sigurno treba za nove generacije edukacije gdje ćemo prihvatiti svi da nam je to put za budućnost.